kažemo i Valentin. Valentin s mojom. Hulk ili MRKI? MRKI! Kitko Kučuković prišao je tamo pozdraviti Davor Etna Bračevića. Koji naši će i večeras imati uživo javljanje iz čuvenog kafića kod Dime Ravnjaka na ulazu u Bugojno. Sjedit će se prediti cijelu noć. Evo Tabora koji slavi pobjedu Romanica. Došli su pod ovdje da se počaste. Nije zdana je da je Ante Tubić uspio izaći sa 4x4 džipom. Ajmo jedan aplauz. Želimo vam prijatno i ugodno večer.